S obzirom na priopćenje koje je danas došlo iz Ustavnog suda, iz kojeg sam shvatio da su odlučili da nitko neće doći, onda ni ja ne mogu donijeti nikakav drugi zaključak nego da to nije slučajno. I nadam se, ako moja nadanja nisu točna, onda mi je jako žao zbog toga da je jedan od onih kandidata koji nisu odabrani iskoristio svoje pravo i pokrenuo postupak pred Ustavnim sudom, pa da onda i Ustavni sud može odlučivati o svim onim kršenjima zakona koje su se dogodile u postupku izbora Turudića za glavnog državnog odvjetnika. Ali još jednom, onaj trenutak kad je on jučer govorio o svojem moralu, to je strašno. To ti se želudac okrene. Pa mislim, to, ja ne znam kako netko to može slušati i ostati ravnodušan. Taj čovjek je bio u jednoj televizijskoj emisiji, ne znam, 15, 20 minuta, pola sata, nakon što se družio s Mamićem i 8 puta za redom rekao da čovjeka nije vidio ono godinama. Tako fantastično lagati, takvo umijeće laganja, to se rijetko viđa. I ako se želi baviti politikom, što mi se čini da je po mnogim njegovim istupima točno, evo ti izbora za Sabor, kandidiraj se, pa nek ljudi odluče o tome žele li te ili ne žele. Najbolje na listi svojih političkih sponzora iz HDZ-a, to bi bilo pravedno, to bi bilo pošteno, to bi bilo iskreno, ali mislim da ni jedni ni drugi za to nisu sposobni.